današnjem kolokviju dobila sam priliku razgovarati s kolegicom Gabrijelom Baričić, povjesničarkom i povjesničarkom umjetnosti. Kolegicu poznajem od prvog dana studija, zajedno smo prošli svaki ispit i na kraju gotovo zajedno diplomirala. Kada bih je trebala opisati, u svega nekoliko riječi, rekla bih da je izrazito odgovorna, staložena i organizirana, zbog čega je upravo ona i u stručnom, ali i u privatnom smislu prikladan istraživač za temu kojom se bavila. Lijep pozdrav, s nama je danas kolegica Gabriela. Gabriela, možeš nam ukratko reći kako si došla na ideju da se baviš djecom u Domovinskom ratu u Slavonskom Brodu? Lijep pozdrav svima, lijep pozdrav tebi Tihana, drago mi je da si me zvala u svoj kolokvij i nadam se da ću biti izuzetno korisna i otvorena u ovoj svojoj priči i da istraživanje ima zaista smisla, da nije ostalo negdje na bespućima interneta. Da, i diplomskog rada, istraživanje samo. Sama ideja za diplomski rad došla je posredno, mislim prvenstveno meni je bio cilj da istražujem lokalnu povijest i suvremenog doba, nešto što bi bilo meni blisko i što bi bilo relativno jednostavno za istraživanje, za odraditi. A sama ideja o djeci je došla preko prijatelja iz sela, odakle dolazim, inače ratnog vojnog invalida i branitelja, koji mi je dao malu natuknicu da samo istraživanje o djeci stradaloj u ratu ne postoji, barem vezano za Slavonski Brod, i da bi bilo vrlo zanimljivo ako bi ja se mogla time baviti. Sada, kako je moja inicijalna ideja bila nešto kao civilna zaštita, općenito rat koji nije prisutan u samom gradu, odnosno nije grad poput Vukovara ili grad poput Dubrovnika, gdje nemate ratnog djelovanja direktno, odnosno u smislu po samim ulicama, nego tek posredno. Dječja povijest i proučavanje dječje svakodnevice mi se činilo nekako zanimljivo. Sada, od te inicijalne ideje da istražujem i da se bavim djecom stradalom u Domovinskom ratu, priča se proširila i na općenito ratnu svakodnevicu i na školovanje. Školovanje koje se odvijalo, koje se moralo odvijati tijekom ratnih vremena, ali i iznad tog ratnog perioda. To bi bila nekakva početna početna točka, odakle sam krenula dalje. Sada, za cijelu priču naravno morate imati sadržaja, morate imati nekakvog mesa kojeg ćete iskoristiti, ali to ću spomenuti kasnije. Dobro, možeš nam sada ukratko reći koji je bio fokus tog rada, na koje građi si radila i koju metodologiju si koristila pritom? Sam rad išao je u 3 smjera. Jedan smjer se odnosio na istraživanje ciljano djeca kao žrtve rata, znači djeca koja su zaista žrtve rata, koja su stradala, umrla djeca ili ranjena djeca, koja su izravne žrtve tog rata. Te istraživanje dalje je išlo na 2 druga područja, jedno je svakodnevica rata i drugo je školovanje. Sada, ta svakodnevica i školovanje u ovom slučaju na djecu se odnosi kao na neizravne žrtve. One nisu doživjele direktnu ili smrt ili ranjavanje, ozljede, nego su indirektno, odnosno neizravno, ratnim djelovanjem postale isto tako žrtve rata. Doživjele su traume. Da, određene traume. Kako su, znači, 3 područja istraživanja prisutna, onda sam za svako područje morala naravno naći načina kako da se nešto na vjerodostojan i dobar način prikaže. Stradanje djece sam mogla preko svjedočanstava, međutim taj dio nisam na kraju ostvarila onako kako bi možda bilo najbolje, znači sa razgovorima sa roditeljima ili bližom rodbinom stradale djece, pa sam to nadopunila podacima vezanima za stradanje djece ili izvještajima civilne zaštite ili kriznog štaba općine Slavonski Brod, ondje gdje sam uspjela se poprilično razmahati sa izvorima, bilo je na području školovanja djece, gdje sam koristila, osim građe koja se nalazi u ovom slučaju
posuda, znači nije u tipično državnom arhivu, pa sad dođete ondje i pokupite građu iz fondova, nego se nalazi i po podrumima i u privatnim rukama, tako da mi je bilo tu malo potrebno i nekakvog, u ovom slučaju, rudarskog rada. Zatim, vrlo zanimljiv tip izvora su mi bile školske spomenice. Koristila sam samo spomenice osnovnih škola jer srednje škole nisu u tom periodu počele pisati spomenice, pa ih nisam imala, ali i ove spomenice koje sam koristila su bile bogate i tekstualnim, ali često i ovim vizualnim sadržajem, znači fotografijama ili nekakvim člancima iz novina. Periodika uobičajeno se koristi, Brodski list i Posavska Hrvatska su mi bile osnovni izvor, s obzirom da su to novine koje izlaze i vezane su za Slavonski Brod, odnosno Brodsko Posavlje, te osim školskih spomenica, vrlo važan tip izvora bili su mi usmeni izvori, odnosno usmena povijest. Moram reći da usmenu povijest nisam koristila za cijelo istraživanje, nego samo za dijelove tog istraživanja, odnosno za ratnu svakodnevicu. Kada govorimo zapravo o oralnoj povijesti, možeš nam reći, s obzirom da sasvim sigurno ima mnogo skeptika prema toj vrsti historije, s kojim si se znakama možda susretala i da li ih je uopće bilo, kako je to zapravo kod tebe išlo, kako je tvoje iskustvo? Usmena povijest je relativno malo zastupljena kod nas u historiografiji. Koriste je tek nekoliko istraživača koji su po zanimanju povjesničari. Naravno, većinom onih koji se bave Domovinskim ratom, iako ima istraživanja novih, suvremenih historiografije koji se bave razdobljem druge Jugoslavije ili drugim svjetskim ratom. Češće usmenu povijest, u ovom slučaju usmeno kazivanje, koriste etnolozi. Oni su se poprilično u tome izvještili, a svakako bi bilo korisno i povjesničarima koji se bave suvremenim razdobljem da se koriste usmenom poviješću. Naravno, postoji kako se rekla, određena skepsa prema usmenoj povijesti, ipak se to radi o živim ljudima koji mogu svoju povijest, odnosno prošlost uljepšati, promijeniti. Jednostavno drugačije interpretirati, možda i podsvjesno. Da. Tako da sam možda i zbog toga i sama koristila usmenu povijest samo djelomično. Odnosno koristila sam je samo u nekim dijelovima svog diplomskog rada. Konkretno bi to možda bilo, onak statistički, 1/3 diplomskog rada je bila na temelju usmene povijesti. Jer mi nije bilo možda čak ni korisno svoj diplomski temeljiti na nečemu što možda još nije toliko, ajmo reći, verificirano u historiografiji. U koje zamke se može upasti u usmenoj povijesti? Najčešće je tu pitanje fragmentarnosti sjećanja. Kako sam ja razgovarala sa ljudima koji sad imaju otprilike od 35 do 40 godina, onda su bili djeca tijekom Domovinskog rata. Naravno je tu pitanje rupa u sjećanju. Nekih stvari sami se kao djeca ne možemo sjetiti. Pogotovo pod utjecajem trauma. Pogotovo pod utjecajem samog rata. Tako da je prisutna fragmentarnost ili selektivnost u sjećanju. Samo nekih događaja se sjećamo ili neke događaje ističemo. Neke osobne priče možda čak i ne izgovorimo, a bile su, pod utjecajem su bile rata, na primjer. Da. Prije nego te pitam tko su bili ispitanici koje si intervjuirala, možeš nam ukratko reći što se sve dešava prve 2 godine u Slavonskom Brodu i zapravo kako bi mlađe generacije mogle lakše razumjeti što ćemo kasnije pričati. Pa za one koji ne znaju gdje se Slavonski Brod nalazi, on je izuzetno prometno mjesto u području Slavonije, nalazi se odmah uz granicu sa Republikom, odnosno sa Bosnom i Hercegovinom. Ono sve što se događalo na republičkoj razini, događalo se i u općini Slavonski Brod. Ona je znači do 1993. godine općina Slavonski Brod. Moje istraživanje je išlo ne na današnje područje Brodsko-posavske županije, nego na općinu Slavonski Brod. Znači to vam je područje koje obuhvaća prostor od naselja Lužani na zapadu do naselja Slavonski Šamac na istoku. Nešto je manje, naravno, nego što je danas Brodsko-posavska županija. Rekla sam da ono sve što se u društvenom i političkom smislu
događalo tijekom 89., 90. i 91. godine na prostoru cijele Republike Hrvatske, tako se događalo i u Slavonskom Brodu. Od višestranačkih izbora, preko konstituiranja vlasti, do onih društvenih promjena koje su tada bile prisutne. Specifičnosti Broda u nekom geostrateškom smislu, ona je izuzetno prometno čvorište, povezano je i sa ovim sjeverozapadnim dijelom Hrvatske, s obzirom da se nalazi na granici, povezano je i sa susjednom zemljom, povezano je sa istokom Slavonije, nekako se nalazi u sredini svega toga. Istaknula bih Brod kao mjesto koje je iznjedrilo jako puno vojnika u Domovinskom ratu, velikih postrojbi od 108., 157., kasnije 3. vojne 3. gardijske brigade. To je znači, općina koja je stvarno doprinjala obrani Republike Hrvatske tijekom Domovinskog rata. Istaknula bih za Slavonski Brod i pitanje stanovništva. Na primjer, u popisu stanovništva iz 1991. godine većinsko stanovništvo bilo hrvatsko, odnosno izjašnjavalo se kao Hrvati, a tek neznatan broj se izjašnjavalo, odnosno mali broj, kao Srbi. Spominjem tu nacionalnu strukturu, jer onda na prostoru općine Slavonski Brod niste imali onaj vid pobune kakav ste imali, na primjer, na istoku Slavonije ili u zapadnoj Slavoniji ili u Kninu i ostalim mjestima gdje je pobuna Srba bila izuzetno prisutna. A moram to spomenuti jer tijekom 1991. godine Brod nije bio u takvim ratnim zbivanjima kakva su bila ostala područja Republike Hrvatske. Nije bio na udaru agresije direktne, nego se nalazio u pozadini te bojišnice. Vi ste imali neposrednu ratnu opasnost u gradu tijekom zauzimanja vojarne JNA u Brodskoj tvrđavi, tijekom osvajanja skladišta u Vukovu i Gromačniku, znači u selima blizu Slavonskog Broda. I posljednja ratna aktivnost koja se događala je bila vezana za osvajanje jednog prislušnog središta Degman na Dilju, a direktne agresije ili pobune u tom periodu, znači 1991. godine, nije bilo. Iako sam rat je naravno bio prisutan u svakodnevici, od uključenosti vojnika u rat do medicinskog centra koji je služio kao pozadinska bolnica, u kojoj su stizali ranjenici sa istoka ili zapadne Slavonije. Također u Brod su stizale rijeke, ne izbjeglica, nego prognanika, sa istoka Slavonije, da. Tako da tijekom 1991. godine Slavonski Brod možemo promatrati kao grad u pozadini bojišnice. Sada, za razliku od drugih gradova, 1992. godina Slavonski Brod zaista označava godinu apsolutne i totalne ratne prisutnosti. Znači, djelovanja vojnika po gradu, nego direktnog napada na grad. Grad se nalazio u neposrednoj blizini ratnog sukoba u Bosanskoj Posavini i promatran je sa neprijateljske strane kao logistička baza. Upravo kao takva logistička baza, on je naravno i napadan ili iz zraka ili sa područja neprijateljske vojske, topništvom, odnosno već čime. Ono što čini 1992. godinu svakako se može govoriti kao potpuna ratna opasnost. Sve općinske strukture bile su podređene tom ratnom stanju. Od kriznog štaba, civilne zaštite, narodne zaštite, škole, u ovom slučaju kad govorimo o istraživanju djece, naravno sekretarijata društvenih djelatnosti koje se brine o školskoj djeci, preko medicinskog centra koji je bio zapunjen ranjenicima, do nekih drugih struktura koje su bile direktno uključene u zbrinjavanje stanovništva. Reci mi, kada smo prethodno razgovarali, samo da još dopunimo, rekla si mi jednu zanimljivost da je bilo zaista mnogo uzbuna u gradu, s obzirom na ostale gradove. Kako je to zapravo izgledalo?
Prema podacima civilne zaštite, koja inače i oglašava te opću i zračnu opasnost, u gradu je bilo preko 1000 općih uzbuna i mislim da isto tako otprilike brojka i zračnih opasnosti. Naravno da to utječe direktno na vašu svakodnevicu. Možda nama u suvremenom razdoblju nije jasno kako to izgleda i šta to znači. Ali sigurno nije jasno. Da, hvala, ali biti u ratnom stanju gdje vam po 5 puta dnevno se oglašava opća opasnost, gdje vi morate odlaziti na tu uzbunu u skloništa, u podrum, naravno da mijenja vašu svakodnevicu u potpunosti. Znači vi ste potpuno podređeni sirenama koje se oglašavaju. Sada, koliko su te sirene znale biti oglašavane opravdano, to nije pitanje za da tvoje kravata. Da, nije bilo ni. Taj 5. razred, još smo bili djeca i nekako su nas odgojili da je razred zajednica. Mi smo bili ekipa kao razred. Jedino smo se dijelili po razredima. Bilo je nešto djevojčica i dječaka druge nacionalnosti, poput S koja je bila iz Irana ili Iraka, ili D koja je bila iz Poljske. Oni su odselili. Osjetili smo da se ljudi iseljavaju iz Broda. To je nama bilo nevažno i strano. U Brodu je bilo jako puno Srba. Sve smo znali školski. I da, to je sad bio šok. Mi njih trebamo doživljavati kao neprijatelje, a žive s nama. Imali smo vikendicu izvan Broda, na Brodskom brdu, i susjedi su nam bili iz miješanih brakova. Ili baš Srbi. To su bili prijatelji od roditelja i svi ti ljudi živjeli su u Hrvatskoj po 30 ili 40 godina. Bilo mi je kao djetetu jako teško i strašno da bi oni sad nas napadali. Dok nisu počela pucanja, mi smo mislili da ne bi oni na nas pucali. Na stranu što su mislili roditelji, mi kao djeca smo se pitali kako sad netko unutar Jugoslavije nas napada. Nismo vjerovali u to. Onda sam počela gledati dnevnike. Ali neće biti kod nas rata, jer smo mi precivilizirani da bi kod nas došao rat. I da bi se ubijali. Da se vratimo mi sad na tvoje iskustvo s oralnom historijom, možeš nam reći tko su bili ispitanici koje si intervjuirala? Zapravo, ono što nam možeš reći, da nam kažeš. Aha, dobro. S obzirom da su neki podaci ipak ostali samo za mene kao istraživača, jer je to bila i namjera, odnosno želja kazivača. Usmenu povijest koristila sam za tek jedan dio svog istraživanja, za ratnu svakodnevicu. Izabrala uzorak mora biti reprezentativan, a opet nije mi bila namjera stvarati nekakvu opću sliku, nego iskoristiti kazivanja i ponuditi određena iskustva koja su sasvim obična djeca, tada obična djeca, doživljavala u ratnom stanju. U svom istraživanju koristila sam, bazirala sam na 7 kazivanja, djece koja su, mislim da 7, i još dvoje profesora i jednog ravnatelja škole koja su mi poslužila ipak za temu školovanja, ali samih ovih 7 kazivanja bila su djeca koja su u razdoblju 1992. godine imala od 9 do 17 godina. Znači bila su maloljetna, živjela su u gradu, znači mogla su doživljavati gradsku svakodnevicu kao dio gradskog stanovništva. Posebnost mojih kazivača, slučajnim odabirom, najčešće su bila neki poznanici, iako bilo je i potpuno nepoznatih osoba s kojima sam razgovarala, nisu imale svoje obitelji vojne osobe. Znači, nitko iz obitelji baš uže, nije im sudjelovao u Domovinskom ratu. I druga stvar, jedna od kazivačica je bila u statusu izbjeglice, iako nužno nije bila tipična izbjeglica, nego se u periodu agresije na Bosanski Brod nalazila u Bosanskom Brodu, pa je doživjela sam događaj izbjeglištva. Što bi mogla reći
neke svoje zaključke s obzirom na ta istraživanja, kako su ta djeca poimala sva zbivanja koja si prethodno spomenula, koja su se dešavala u Brodu. Dakle, kakva je bila njihova svakodnevica, onako u grubo? Na prvo, zanimljivo, kad sam osobe željela intervjuirati i kad sam ih pitala imaju li volju za tim, oni su većinom rekli, pa dobro, što je tu zanimljivo, zašto bi moja priča bila po ičemu zanimljiva i uopće razgovarati o ratnom stanju, pa nismo mi doživjeli ništa čudno. Na primjer, sada kad sam njima objasnila kako bi trebao izgledati taj razgovor, kako je strukturiran, znači sa pitanjima koja se tiču prije rata, ratno stanje, poslije rata, kao nekakav općenito slijed gdje bi uključili cijeli ciklus ratnih događanja, onda se priča sama promijenila. Mislim, to je prva stvar koja se u biti dogodila sa istraživanjem, da su ljudi kazivači si pojmili da ipak u tom ratnom stanju se i nešto i dogodilo. Da nije to baš tako uobičajeno i svakodnevno. Ratno stanje i nije svakodnevno stanje. Sama pitanja bila su tako strukturirana prije, tijekom rata i poslije rata. S moje strane, ja kao osoba istraživača sam se morala distancirati od tih osoba i ne navoditi ih na nekakve odgovore. Znači, ja im postavim općenita pitanja kad je za vas počeo rat i očekujemo od tih osoba da se raspričaju. Ako mogu ili ako ne mogu. Neka od posebnosti kazivanja je da su trajala ili po sat i pol, 2, a neka su bila puno kraća, na primjer 45 minuta. Jer jednostavno ne možete, ne možete očekivati da netko priča ako nije siguran šta priča. Znači, govore ono što znaju, a ono što ne znaju, naravno, neće isfabulirati. Sad, za samu svakodnevicu se pokazalo da u tim kazivanjima postoje određene kategorije koje se kod svih javljaju. S obzirom da mi pristup nije želio biti nekakav opći, da ja sad dam sliku, tako je bilo i nije bilo drugačije, ipak postoji određena šarolikost. Ali u toj šarolikosti javljaju se kategorije koje su specifične kod svih. Naprimjer, sklonište. Svi se, kao djeca, sjećaju kako je sklonište izgledalo. Ko se sad od nas dvije sjeća kako je izgledao nekakav prostor kad smo imali 10 godina, naprimjer. Svi se sjećaju skloništa, kako je izgledalo, kako je mirisao, koji su se zvukovi čuli u podrumu. Naprimjer, što su u podrumu radili. To je jedna kategorija. Kategorija sirene. Svi se sjećaju zračne uzbune. Kako je zvučala, koji osjećaj stvarala, oblikovala u čovjeku i kako oni kasnije pamte tu sirenu. Znači, što ta sirena kasnije kad je čuju, kakve osjećaje im izaziva. Onda, na primjer, televizija. Televizija je još jedna kategorija. S obzirom da u ratnom stanju boravite u skloništu dugo, ili televizija ili radio je većinom ono što čujete. Konstantno radio. Jedina veza sa ostatkom svijeta, a radio im je ostao upamćen kao nešto što im prenosi poruku što se zbiva izvan tog podruma. I prekid telefonskih linija. Svi spominju u svojim kazivanjima kako su bili izuzetno onemogućeni za nekakve informacije vezane uz užu ili daljnju rodbinu putem telefona. Što mi je stvarilo nekomunikacije. Osjećaj straha, osjećaj otuđenosti. Ne znaju šta se zbiva sa najbližom rodinom. Evo, to je isto bila jedna od kategorija koju su spominjali. Sad samo školovanje mislim da ću kasnije spominjati. Grad je bio zamračen. Ljudi iz grada pokraj kojih smo prolazili zvali su nas da dođemo k njima u sklonište, ali mi smo samo trčali prema doma. Ne sjećam se da je bilo kakvih pucnjeva. Kad sam došao doma, svi iz moga ulaza su bili u podrumu. Sva djeca i žene. Muški su bili pred zgradom. Jedan susjed je sa puškom išao pucati po javnoj rasvjeti da ju pogasi, jer su se svi bojali snajperista, iako ih ja u svome naselju nikada nisam vidio. Ja sam pokušao biti veliki frajer, pa sam bio sa odraslima muškima, a od doma sam van, naivac, donio ručno rađenu palicu za bejzbol. Ne znam niti na šta sam mislio, da ću obraniti nešto sa time. Tu noć smo prvi puta svi spavali u podrumu. To proljeće i ljeto se izlazilo na vampir.
Kod nas mladih je bilo uvriježeno mišljenje da tamo neće gađat jer je to novo naselje pa ga nemaju na karti. Sad kada razmišljam o tome, prilično smiješno zvuči. Na našem stanu zbog ranijih granatiranja više staklarije nije bilo. Bili su samo najloni. Tada sam kao 15-godišnjak sa jednim gospodinom izvlačio ispod ruševina njegovu suprugu. Srećom, osim natučenja nije imala većih ozljeda. Isti dan smo pokušali naći još 2 ljudi, ali nismo uspjeli. Detonacija ih je odbacila prilično daleko. Poginuli su oboje. Oružje me nije baš interesiralo, a niti nisam želio dolaziti u doticaj s istim. Ali smo doma imali ručnu bombu i jedan kalaš. Otkud? Nemam pojma. Noćili smo u skloništu i baš se sjećam tog dana kad je vojarna pala. Da su mene budili i ja ne znam, valjda od tog straha neko je rekao idu četnici. Uplašila sam se. Baš ono strah sam neki doživjela. I ja sam pala u komu i više se ne sjećam. Ja znam samo da sam bila u bolnici i ono što su oni meni pričali u međuvremenu šta se dešavalo. Da je meni jezik otišao u grlo, pa su oni njega vadili. Došli su jedni komšije pa drugi, svi su trčali i nitko mi nije mogao pomoći. Ja sam ti došla u bolnicu napola mrtva. Tata me onako bos odnio u auto, vozio me kroz grad, a granate padaju. Došli smo u bolnicu i znam, oni su mene htjeli ostaviti u bolnici, a ja sam plakala. Nakon par sati počela sam nadolaziti. I onda je mama rekla da me ne želi ostaviti u bolnici. Dijagnoza je bila da sam histerična. I onda su oni mene doveli kući i to se ponovilo još par puta. Jednostavno, ne mogu ti opisati taj strah koji sam imala taj puta.